بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه Hvala dragom gospodaru, salavat i salam pečatu svih poslanika Muhammedu, časnoj, plementoj, poroci, vrlim ashabima. Gospodaru naš, najvećim te imenom molimo, počasti nas dok živimo da tebi odani budemo, kada preselimo da si ti sa nama zadovoljan i da budemo od onih koji cijene svoje vrijeme. Jedna kratka kuranska sura govori o čovjeku i uzvišeni gospodar u toj suri kaže وَلَا عَسْرِ إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسَرٍ. Tako mi vremena, zaista je svaki čovjek na gubitku. I kada se vidi činjenica da od trenutka kada se rodimo, svaka sekunda, svaka minuta, svaki sat našeg života odlazi i mi ga ne možemo nikako vratiti nazad. Uzvišeni gospodar u ovoj suri, za koju se spominje da su plemeniti ashabi znali nekada iza ikindije namaza jedni drugima učiti ovu suru, podsjećati se na vlastitu prolaznost. Međutim, ova sura krije četiri stuba spasa na ovome svijetu i na budućem svijetu. Uzvišeni gospodar kaže, tako mi vremena zaista je svaki čovjek na gubitku, osim oni koji vjeruju ila ladina amanu wa amilu salihat i dobra djela čini. Oni koji su čvrsto svojim srcima prigrlili vjeru, nakon što je njihov razum spoznao da ovaj kosmos ima stvoritelja. Ovo su dva stuba spasa. Vjera u gospodara i činjenje dobrih djela. Sljedeća dva stuba govori nam koliko je bitno da razmišljamo kako doživljavamo svijet oko sebe. Gospodar kaže, nije dovoljno da vjerujemo i da dobra djela činimo, nego moramo imati specifičan vjernički pristup životu. A to je kraj ove sure. وَتَوَاسَوْ بِالْحَقِّ وَتَوَاسَوْ بِالصَّبْرِ. I oni jedni drugima preporučuju istinu i jedni drugima preporučuju strpljenje. Ako čovjek vjeruje u gospodara i čini dobra djela, ali taj dar vjere koji mu je gospodar dao nije u stanju da iznesi, nije u stanju da prezentira, nije u stanju da pozove druge da uživaju u tome daru, onda on ne preporučuje. Nema treći stup spasa. I također kraj sure, وَتَوَاسَوْ بِالصَّبْرِ, jedni drugima preporučuju da budu strpljivi. I ovdje trebamo se udaljiti od percepcije koju mnogi ljudi imaju. Kaže, kada ti je sve potamam, ti kaže, stavi kamen u svoju cipelu. Nas vjera uči da je to pogrešan pristup životu. Kada, alhamdulillah, sve ti je u životu dobro, reci milijardu puta hvala Allahu, dadni sadaku, klanjaj dva rekiata, padni na seđdu, ali nemoj onu blagodat koju ti Allah dao da pretvoriš, jer vjera nije trpljenje. Vjera je da osaburiš u onim stvarima koje ne možeš da promijeniš. A ono što možeš da promijeniš, dužan si da promijeniš. Jer gospodar kaže, spašeni su koji? Oni koji vjeruju, koji dobra djela čini. Jedni drugima preporučuju istinu, jedni drugima preporučuju strpljenje. Nikako vjeru ne treba pretvarati u trpljenje. Trpljeti se mora samo ono što insan ne može da promijeni. Pravilno razumijevanje vjere je da taj kamen koji ti neko stalno stavlja u cipelu, pa kaže, kad te ništa ne smijeta, stavi kamen, pa nek ti barem to smijeta, da baciš taj kamen iz cipele. Da kažeš, kada mi je dobro i kada mi je alhamdulillah, kada sam u blagodatima, trebam zahvalan Allahu biti i trebam ljude podsjećati na istinu. A istina je da sve što imamo, dao nam je uzvišeni gospodar. Molim Allaha uzvišenog da ova četiri stuba našeg identiteta, vjera u gospodara, dobra djela, preporučiti istinu i preporučiti strpljenje u onim stvarima u kojima insan nikakvog izbora nema. Molim Allaha da mijenjamo ono što možemo mijenjati, a da osaburimo u onim stvarima na koje ne možemo utjecati. Amin, ja rahman, rahim.